se ležit, vojnik Gorčin, u zemlji svojoj, na baštini tuždi. Žih, a smrt dozivah noć i dan. Mrava ne zgazih, u vojnike odoh. Bil sam u 5 i 5 vojni, bez štita i oklopa. Da jednom prestanu gorčine. Zgiboh od čudne boli. Ne probi me kopje, ne ustrijeli strijela, ne posječe sablja. Zgiboh od boli, ne preboli. Volju, a djevu mi ugrabiše u robje. Ako kosaru sretnete na putevima gospodnjim, molju skažite za vjernost moju. Ti si nakanio da mene nema i pod svaku cijenu ideš prema meni. I u jurišu smijući se i plačući, pred sobom sve čistiš i ništiš. Ti si nakanio da me pod svaku cijenu uništiš, ali nikako da nađeš istinski put do mene. Jer ti poznaješ uklesane i utrte pute, i niti jedan drugi. A mali su zapravo i jalovi, bez obzira koliko su za tebe oholog i jakog, i preteški i dugi. Ti poznaješ samo one putove što prolaze od srca i oka. Ali to nije sve. Ima putova što su se ispružili pred nama, bez javnog traga kolovoza, bez voznog reda, bez vremena i roka. Ti misliš da je tvoja putanja od ubogog mene veoma sigurna i česna, ona što dolazi s lijeva ili s desna. Zavaravaš se stalno da do mene treba ići smjerovima sličnim sa sjevera ili juga. Ali to nije sve. Kuga, oči uvijek pametno mi traži, ispod ustala sale na vjetru raži, iz korijena zemlje gdje se zgusla tmina, a iz bezmjernih visina odozgora pritiskivati grudi najjače može, mora. Ali to nije sve. Ti ne znaš zakon raskrsnice između svjetlila i tmice. Ali to nije sve. Jer najmanje znaš da u svome žiću najteža rvanja su i ratovi pravi u samome biću. Ti ne znaš dakle da zlo si moje najmanje, između mnogih mojih velikih zala. Ti ne znaš s kim imaš posla. Ti ne znaš ništa o mojoj mapi putova. Ti ne znaš da put od tebe do mene nije isto što i put od mene do tebe. Ti ne znaš ništa o mome bogatstvu skrivenom za tvoje moćne oči. Ti ne znaš da meni je mnogo više nego što misliš sudbina namrijela i dala. Ti si nakanio da me pod svaku cijenu uništiš,
ali nikako da nađeš istinski put do mene. Shvatam te. Čovjek si u jednom prostoru i vremenu što živi tek sada i ovdje i ne zna za bezgranični prostor vremena u kojem se nalazim prisutan od dalekog jučer do dalekog sjutra misleći o tebi. Ali to nije sve.